Uvijek sam bio ili na našoj livadi, našoj ledini, gdje smo napravili drvene golove. U našoj ulici, ja i prijatelji, ili bi bio tamo, ili bi bio na treningu, ili bi bio u školi. Jednostavno, nešto što, nogomet je nešto što je u meni cijeli život i nikad nije se baš desila ona odluka sad ću biti nogometaš ili ću biti to. Jednostavno, to mi je nekako bio moj DNA. Bruno Petković, napadač, Hrvatska. Nisam možda malo atipičan početak karijere s obzirom da sam već sa 12 godina otišao doma. Sam otišao u Zagreb i gdje mi je stvarno treba jedan određen period za adaptaciju, pogotovo što moja obitelj nije bila u početku sa mnom. Kasnije već kad su oni došli, bilo mi je puno lakše i taj drugi odlazak u Italiju čak mi nije toliko teško pao koliko ta promjena iz jednog malog gradića doći u Zagreb. I danas mi je drago što sam prošao takav put, jer vjerojatno ne bi bio ni ista osoba, ni isti nogometaš. I nisam shvaćao taj Dinamo koji je jedan korak unatrag, jer Dinamo je klub koji konstantno igra Europu. Vidjeli smo i ove sezone u Ligi prvaka svima, tako da nije bio nekakav korak natrag. Dapače, bio jedan korak napred i stvarno koji me lansirao jako, jako, jako visoko. Taj osjećaj kad sam istrčao protiv Azerbejdžana je bio stvarno nešto stvarno neopisivo, jednostavno sanjaš i maštaš, zamišljaš nekakav trenutak da kako bi se trebao desiti, zamišljaš ga 15 godina i onda kad se dogodi dalje se zatečen možda u tom trenutku i ne znaš ni sam opisat svoj osjećaj. Ja nisam ništa bolji igrač sada nego što sam bio možda prije 3 godine. Ali promijenilo se dosta toga na recimo mentalnom planu, dosta toga sa mojim samopouzdanjem. Pronašao sam svoj jedan mir kad sam se vratio natrag u Hrvatsku. Sigurno da samo ostvarenje toga da sam napravio toliki napredak da idem na veliko natjecanje, što mi je bio sigurno jedan zacrtani cilj, ali čak vjerujem da se ja nisam nadao tako brzo da ću biti tu.